200 traka brže, znači Čegira pobeđuje, ali je na sljedeći par bit će to Opel Astra protiv Alfe 156. U Alfi sa brojem 54, Željko Hardy, nevjerovatno u kraljevskom autu, ko bi rekao. Protiv njega sa brojem 87, Stefan Vidić. Nije Volkswagen, nego još k tomu Italijan, nevjerojatno, vidimo kako se snalazi za volanom Alfe. Alfa pobjegla. Alfa? Izgubio gazdera.